Učešćem u ovom činu velike svetkovine Božića ponovo se budimo spremni na opraštanje i da Boga moleći oprostimo jedni drugima, rekao je noćas vjernicima na misi ponoćki u crkvi Presvetog srca Isusova u Brčkom prečasni Veselko Župarić, dekan dekanata Brčanskog. Ovih dana imali smo prilike čuti da je Sveti Otac Papa Franjo ovu godinu proglasio godinom milosrđa Gospodnjega. Bog je milosrdni Otac koji nam prašta. Bog je svoje milosrđe pokazao u osobi Isusa Krista. I mi smo, braćo i sestre, pozvani da to milosrđe širimo jedni među drugima. Širimo ga praštajući jedni drugima uvrede, ako smo i nanijeli, i moleći Božje milosrđe da nam se smiluje za naše grijehe, mane i propuste. Sveta liturgija, misa ponoćka, najsvetiji je čin vjere katoličke koja se održava u čast svetkovine nad svetkovinama Božića, Isusova rođenja, podsjetio je Župarić okupljene vjernike. Ovaj duhovni čin obilježavaju dostojanstvo i pobožnost, rekao je Župarić, dodavši navod iz Božićne čestitke zagrebačkog nadbiskupa Josipa Bozanića da je Božić svetkovina u kojoj Bog traži čovjeka, traži ljude. Ovo je prilika, istakao je na ponoćki dekan Brčanskog dekanata i župnik župe Presvetog srca Isusova u Brčkom, da priznamo svoje slabosti i da se pokajemo. Stvorimo u srcu raspoloženje opraštanja onima koji su nas možda uvrijedili i sami budimo spremni oprostiti kako bi i Bog mogao nama oprostiti, a ovo sveto misno slavlje Božićne noći bilo svima nama korisno i spasonosno. Ovo je sveta misa u kojoj ćemo moliti jedni za druge. Molimo se za žive, pozvao je Župarić, naše najbliže, ma gdje se oni nalazili, ali i za naše mrtve, jer veliki događaj, kao što je Božić, prilika je da ojačamo svoju vezu sa njima. Duhovni prvak Rimokatoličke crkve u Brčkom, prečasni Veselko Župarić, upozorio je vjernike koji su ovogodišnji Božić dočekali u crkvi Presvetog srca Isusova da, obraćajući se Bogu, tražimo sigurno mjesto za svoju dušu, kao što na ovom svijetu tražimo mjesto gdje ćemo živjeti.